Smo ljudi, danas radimo room tour. Danas se začeo na svijetu ovaj klip. Ovdje je trenutno moj krevet na kojem su rezanci koji se sušuju. Ovo je moj stol. Evo ga. Čak. Ovdje je neki plakat. Ovdje je moj stol za laptop. Ovdje su neke moje igričke. Imam neke postere. Ovdje piše pađo. Okej. Imamo jeđe. Idemo uraditi. What? Idemo sad i pogledati moj balkon, ako je to moguće. Recimo se dok ja to napravim. Ok, idemo pogledati moj balkon. Aloba. Špancirfest. Ovdje je mračno. Gdje je svetlo? Aloba, svetlo. Gdje vidim svetlo? Gdje je svetlo? To mi negdje. Gdje je svetlo? Ok, mislim da je ovo bilo za ovaj klip. Nadam se da vam se svidio i vidimo se u sljedećem klipu.